Ime mi je Mate Šušnjera. 38 duša mi je na savesti. Djeca se ne prodaju I ne žrtvuju. Sin ti je mrtav. Ako nekom ubiješ sina jedinca, nisi ništa napravio. Ali ako ima dvoje djece, pa jedno kresneš, drugo će jako dobro čuvati. Cijeli svijet, cijeli svemir je u ravnoteži suprotnosti. Koliko raja, toliko pakla. Jesi siguran da su je ubili? Hoćeš je opet jebat, jeli? Hoćeš je opet jebat, pička ti materina smrdljiva! Nikad ti nije bilo dosta. Ti bi kao ješ? Ništa nisam znao, pizdo. Ili čuješ ti mene, si gluh ti? Na što sam morala čekat 2 godine? Svjetlo je lijepo, poljubim. Pustite pipke na sve strane, pretražite sve bez imalo milosti. Pjevaj, golube. Možeš me ubit, ali nema pojma. Ja to moram reći, meni se čini da ti nisi čiste glave. Vidiš, ja tebi vjerujem. Da mi drota nisi spominjala jer nije bilo razloga. Jer je bilo razloga? Molim te, pomozi mi da te ne moram sjebati. Zašto to nije sređeno? Nemojte me tjerati opet u vrat.